Čuli smo dakle dojmove iz oba stožera, poslušajmo sada i profesora Žarka Puhovskog. Profesore, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Tko je kriv za ovaj poraz? Prije svega katastrofalna razina kandidature Kolinde Grabar-Kitarović. Ona je bila od njih 11 jedna od troje najgorih uz onog Babića i Kovača i jedva su i na mišiće ugurali u drugi krug, a dalje više nije išlo. Drugo, to što se moćna mašinerija HDZ-a pokazala nemoćnom kad se radilo unutrašnjem rascjepu koji je zazvao Škoro i pobjednik je Milanović, a do pobjednik je zapravo Škoro. I treće, to što je, ili ako hoćete prvo kako se uzme, Milanović naprosto uvjerljivija osoba kao kandidat, ipak se radilo i o osobi. Činilo se da on zna što govori i činilo se da ona ne zna što govori. Tu je onda bila opcija dosta lagana. Sada HDZ praktički svih oružja tuče po Miroslavu Škori i onome što je napravio kada je rekao da će on dopisati broj 3, a vi, moji glasači, kako već hoćete. Je li Škoro, recimo to tako, krivlji od faktora unutar samog stožera? Po mom sudu da, jer objektivno gledano, podjela je u biračkom tijelu otprilike 6:4 za desnicu. Ali se desnica raspala zbog Škore. Ja sam ovdje rekao prije 2 mjeseca prvi puta, Milanović sigurno lazi u drugi krug. U drugom krugu ima šancu ako se dvije desne frakcije toliko zakrve da jedna neće izlaziti na izbore. Tad nije bilo jasno koja će proći u drugi krug. To je trebalo do kraja dovesti. Nitko nije shvatio koliko je to daleko otišlo. Škoro se pokazao čovjekom koji je naprosto uspješan diverzant. On je izveo diverziju. Pitanje može li on tu diverziju pretočiti u pozitivnu političku poziciju u smislu nove institucije, koalicije itd. koje bi vjerojatno baratala sa oko 15% na izborima. To je pitanje narednih tjedana i mjeseci, odnosno njegovih pregovaračkih i drugih političkih sposobnosti. Samo još kratko o Škori, koji je svojevrsna digresija na današnji dan, ali mislite li da bi trebao biti više uz suvereniste ili uz Most? Koga bi on to trebao okupiti oko sebe? Znamo da jedni i drugi ne žele zajedno. Društvo živi u trendovima, ne u činjenicama. Trend je na strani suverenista, ne na strani Mosta. U ovom trenutku je Most prošla priča, pogotovo s obzirom na unutrašnje sukobe. I ako se mora kladiti, on bi trebao pokušati sa svima. Ako ne ide, onda bi se morao kladiti na ove nove, pokušati tu novu desnicu okupiti. To više, to je jako važno, što niko ne uzima obzir, što će se Milanović pokazati kao predsjednik suverenist. Upravo zbog svojeg karaktera. On je taj koji će se svađati sa drugim šefovima država, što Plenković ne bi činio i što Kolinda Grabar-Kitarović ne bi činila. I tu im onda uzima dio vjetra u leđa ako se na vrijeme ne organiziraju, a to je vrijeme, znači pitanje naredne otprilike 3 mjeseca. Kako ste vi protumačili sinoćne poruke predsjednika stranaka? Dakle, za početak, Davor Bernardić, jedan zaista dug govor, kao da je dobio na parlamentarnim izborima, a ne kao da je dobila osoba koja uskoro neće ni biti formalno član stranke. Andrej Plenković, s druge strane, najavljuje tvrdu kohabitaciju. Što bi to trebalo točno značiti? Davor Bernardić se još jedan put osramotio, drugo ne mogu reći. Svaka mu čast, ima rođendan, rečenica je trebala glasiti: najljepši dar za moj rođendan je činjenica da je naš kandidat pobjedio i predajem riječ Zoranu Milanović. On je sebe smatrao tu pobjednikom, iako on nije pobjednik. Kolinda Grabar-Kitarović je bila uteg na leđima HDZ-a, a Milanoviću je prije bio SDP uteg nego što mu je pomagao. Prema tomu, to je jasna razlika. Drugo, Bernardić je govorio o tomu da hoćemo hrabrost kao koncepciju. Milanović hoće normalnost. U normalnom društvu hrabrosti nema mjesta. Glasoviti citat iz Brehtove drame koja se zove Galileo Galilei glasi: kad Galileo kaže kardinalu, kardinal kaže: jadno vrijeme kojem nema heroja, a ovaj odgovara: jadno vrijeme koje heroje treba. Dakle, normalno vrijeme ne treba heroje, ne treba hrabrost. Ovo je još uvijek fantazirao nekim hrabrostima, ne znam čemu, a Milanović je pobjedio s koncepcijom normalnosti. Dakle, radi svaki svoje, nećemo heroje, hoćemo da svaki obavlja svoj posao od čistača ulice do akademije. To bi bio za Hrvatsku veliki program. A tvrda kohabitacija? Tvrda kohabitacija je razuman stav. Tu je Plenković po sudu dobro govorio, pogotovo u ovom dijelu gdje je rekao: svakom ostaje svoj karakter, tu se mi pomirivati nećemo, svak ima svoju politiku, bit će tvrda kohabitacija. Zašto? Prvo, zato što je to principijelno ispravan stav, a on zna kad neke stvari treba reći. A drugo, zato što je njemu, kad već nije pobjedila Kolinda, Milanović dobro pričuvno rezervno rješenje, jer će ga Milanović tjerati u poziciju desnice.
Plenković se zadnjih mjeseci ili godinu dvije našao sa stajališta desnice u poziciji glavnog ljevičara u Hrvatskoj, jer Bernardić to nije mogao biti, je premalo važan. I sad će ga Milanović malo po malo, ne zato što bi Milanović bio ljevičar, nego zato što će iz logike svoje funkcije djelovati, otjerati u desnicu. Profesore Puhovski, nije neobično da zapravo SDP sad slavi ovu pobjedu kao pobjedu SDP-a. Taj koncept isto udaljavanja predsjednika od stranke pomalo je zastario, kao i izborna šutnja. To su zapravo umjetne stvari i izborna šutnja je to. Jasno je, rekao je, bit će mi sve stranke jednako bliske, ali formalno, ali rekao je formalno. Na tomu on svoje korijene ne može mijenjati. Puno važnije nešto drugo. Zoran Milanović nije niti ikad bio ozbiljno ljevičar. On je čovjek liberalnog centra i zato je bio prihvativ i s druge strane. On se činio zbog svog karaktera na kojem toliko inzistira radikalnim nego što je, ali on zapravo je čovjek koji, na primjer, u ovoj kampanji jednu sekundu nije govorio o siromašnjima. Čak je Kolinda Grabar-Kitarović u ovim svojim frazama imala neku frazu o siromašnjima, starima itd. On naprosto o tomu nije govorio. Njega zanimaju mladi, jaki, potentni, šarmantni itd. I on je naprosto taj tip političara kakvih ima u europskoj socijaldemokraciji na mnogim mjestima, ali to nisu ljevičari. I u svim tim zemljama se pojavila ljevica nasuprot socijaldemokracije. Kod nas još nije u nekom značajnijem obimu. Čak i najljevija kandidatkinja zapravo ima frazu socijaldemokrat. Tako je, da, točno. A ovo je ovdje ispalo potpuno u zraku. Dakle, tu je SDP neka organizacija koja je samu sebe raspustila na niz mjesta i nije imala u ovom trenutku kad su bili izbori i organizacije na mnogim mjestima gdje bi bilo važno da su ih imali, i zbog Milanovića i zbog Bernardića. Hoće li se SDP uspjeti reorganizirati ili će doista Bernardić uspjeti upropastiti sve što sad dobivaju? Jer ovo što je sad rečeno, da, to je vjetar u leđa. Ali da biste iskoristili vjetar u leđa u jedrenju, morate znati nešto s jedrima raditi, a to za Bernardića nije baš sigurno. Bernardić će postati puno interesantniji kako vrijeme bude odmicalo, ali sad je jako zanimljiv Andrej Plenković. Počeli smo govoriti kako bi ga Milanović mogao, htio on to ne htio, pozicionirati krajnje desno. Međutim, koliko... Ne krajnje, nego u desnicu, on do sad nije bio opće. Desnije. Međutim, koliko to ima smisla kad su se već sad krenule slat poruke da je ova kampanja bila previše desno pozicionirana. Plenković jednostavno čini se ne želi biti desnije od ovog koliko je sad. Ali ne želi biti ljevičar. Kad gledate portale, zadnje dvije godine je Plenković glavni ljevičar za desne portale. On ne može podnijeti poziciju predsjednika HDZ-a kojeg dio desnice, i to ne nevažan dio desnice, smatra ljevičarom. Dakle, njega će se kurnuti na desno, nikako u krajnju desnicu, on to ne može, ali u desno, i time odmah neutralizira dio unutrašnje oporbe. Na drugi način, on ju neutralizira tako što je većinu njih upleo u kandidaturu Kolinde Grabar-Kitarović, pa ga sad ne mogu izvana kritizirati. A treće što je za njega bitno, oni su međusobno posvađani, njegovi protukandidati, i oni bi imali šancu protiv njega samo kad bi postojao jedan ozbiljan kandidat ili kandidatkinja protiv njega. To bi mogla biti samo jedna osoba, to je Kolinda Grabar-Kitarović, koja to međutim ne može, ne zato što je izgubila izbore, nego zato što je izgubila izbore s katastrofalnu nesposobnost, a to ipak nije oprostivo. Kažete, na neki način je uvukao svoje protivnike u ovu kampanju, pa ih učinio suučesnicima u porazu, ali to nije spriječilo Milijana Brkića da zapravo uputi packe na vodstvo HDZ-a i pošalje jednu poruku koja je znakovita bez daljnjega, da ne postoje izbori na kojima je on izgubio, iako ga ovo na neki način demantira. Prvo je izgubio razne izbore, sad pustimo to po strani, to ljudi vole tako govoriti. Međutim, ono što je činjenica, Vaso Brkić je čovjek koji igra ulogu kako je prije generacije igrao Šeksu, za sve intelektualne razlike među njima. Čovjeka koji ne može biti predsjednik iz raznih razloga, ali bez kojega niko ne može biti predsjednik. I za Vaso Brkića sad najvažnije da niko ne bude ozbiljan kandidat za predsjednika bez njegove suglasnosti. Dakle, da očuva tu svoju poziciju. To može biti zamjenik predsjednika, može biti tajnik, to je potpuno nevažno. Brkić je kao takav činjenica o HDZ-u, koja znači da osloncem na njega postajete predsjednikom. Nemojte zaboraviti, Plenković je počeo svoju karijeru u HDZ-u kad je Brkić uzeo riječ na predsjedništvu, što niko od njega nije očekivao, i tada je počeo taj obrat u odnosu na Karamarka. Dakle, Brkiću je važno da drži tu funkciju sive eminencije i on će to bilo kojom funkcijom
pokriveno održati, a siguran sam da se on neće kandidirati za predsjednika, jer je to naprosto nešto izvan njegovog dosega i načina postupanja. Mislite da mu ambicije nisu porasle? Rekao je, parafraziram, nisam točno siguran, nisam rođen da budem zamjenik ili tako nešto. Ali nisam rođen da budem zamjenik, znači, ne znači da moram biti predsjednik, znači da ne moram biti ni zamjenik. Dakle, stvar je tu otvorena. Meni se čini nevjerojatnim da bi on to radio. On je čovjek koji je realističan. On mora znati da njegov imidž, njegova pozicija nije takva kakve god on sposobnost imao. Nakon nekih godina svoj imidž je jako teško promijeniti i to je ono što je recimo Milanović dobro iskoristio. On je svoj negativni imidž čovjeka sa przničkim karakterom iskoristio kao pozitivan element u izborima. Dakle, tako nešto može pokušati Vaso Brkić, on ne može početi igrati ulogu čovjeka za prvo mjesto, jer to do sad nikad nije ni pokušao. Tko može? Davor Ivo Stier, Miro Kovač? Davor Ivo Stier i Miro Kovač imaju obadvojice isti nedostatak, pogotovo važan u HDZ. Oni nemaju svoju bazu. Oni su ljudi koji su došli izvana, tako rekući pali helikopterom, iz helikoptera u HDZ. U HDZ-u je strašno važno da ljudi imaju svoju vertikalu, uključujući obiteljske veze po kojima ta stranka u mnogo čemu funkcionira, to njih dvojica nemaju. Dakle, oni su tu još uvijek dosta slabi. To nije imao ni Plenković, ali Plenković je zato dobio Brkića. Kad bi neko od njih dobio Brkića, odnosno kad bi Brkić našao motiva da se za nekog od njih opredijeli protiv Plenkovića, što bi bio dosta jasan, recimo to tako, iskorak, onda bi oni imali neku šansu, jer bi onda to značilo da imaju neku vertikalu, makar organizacijsku vertikalu unutar stranke. Hoće li Andrej Plenković po vama dočekati na čelu HDZ-a parlamentarne izbore? I veliko je pitanje zapravo kad bi ti parlamentarni izbori mogli biti, jer on ih može namjestiti da se poklope sa, odnosno budu prije samih stranke. To sam htio reći. On može napraviti recimo parlamentarne izbore u ožujku. On je u nekoliko navrata, kad je imao fantastičnu situaciju, propuštao sazvati parlament, odnosno raspisati parlamentarne izbore, kad je mogu dobiti možda i dvotrećinsku ili 60% većinu, i ja neću nikad shvatiti zašto to nije napravio. Tako da sam vjeren da ni sad neće žuriti s time. On će ići najprije na to da sredi stranku. On se prije svega hoće baviti predsjedavanjem Vijećem Europske unije. On je čovjek koji je po vokaciji ministar vanjskih poslova. Njemu su svi drugi poslovi zapravo nametnuti, ne idu mu prirodno. Ovo mu ide prirodno. On se tu dobro snalazi. Ali ne znam se ko bi Hrvatskoj bio premijer u vladi u kojoj bi on bio ministar vanjskih poslova, tako da recimo Bernardić kao premijera, on kao ministar vanjskih poslova na ovoj velikoj koaliciji ne zvuči baš uvjerljivo. Tako zvuči da njemu... tvrda kohabitacija. Da, da, da. Jako tvrda. Tako da njemu ostaje zapravo ta tvrda kohabitacija i pozicija u kojoj će mu zapravo pomagati u inozemstvu Milanović, jer će zaoštravati neke stvari koje Plenković niti želi, niti može. Naime, Europska unija je tako posložena da imate neke države kojima šef države ujedno i centar političke moći, s kojim formalno komunicira Milanović, a u većini je premijer. Tako da će Milanović moći igrati neku ulogu, pa makar i sa oštrim formulacijama, pa će onda Plenković to malo smirivati i moći će se na neki način ojačati pozicija Hrvatske. O tom životu vlade, kako bi trebala izgledati i kohabitaciji sa Zoranom Milanovićem, o tome ćemo razgovarati u posljednjem dijelu našeg razgovora, no idemo sad poslušati jednog od koalicijskih partnera. Milorad Pupovac razgovarao je danas sa našim reporterima, pa poslušajmo što je rekao. To je volja većinskog dijela birača u Republici Hrvatskoj, koja će u političkom životu Hrvatske, političkih stranaka, novoizabranog predsjednika i vlade tražiti novi tip političke odgovornosti, novi tip političke suradnje, novi tip političke kulture. Je li on po vama dorastao toj funkciji? Je li dobro da je izabran on za predsjednika u odnosu na dvoje koji su bili u završnom krugu izbora? Volja naroda se ne komentira, nego se poštuje. A moja očekivanja su očekivanja da na osnovi te volje i na osnovi volje koju je dobila većina u parlamentu i vladi, da se stvori taj tip političke suradnje, taj tip političkog dijaloga, taj tip političke kulture koji Hrvatskoj godinama nedostaje i svi će biti na kušnji. I od svih imamo očekivanja. Znači, sigurno, mislite da može uspjeti ta suradnja? Primjer, jučer kaže bit će to tvrda kohabitacija. Vidite li i vi to tako? Sasvim je svejedno kako će biti. Tvrda ili meka.
laka ili teška. Ali nakon godina u kojoj nije bilo nikakve suradnje, nakon godina u kojoj nije bilo nikakvog dijaloga, nakon godina po završetku pregovora s Europskom unijom, Hrvatska se ponovo nalazi u situaciji da treba biti okrenuta sebi, a da njezini prvi ljudi, njezini ključni politički akteri, trebaju pronaći način kako da tu okrenutost pretvore u novo političko stanje u zemlji. Bio je ovo Milorad Pupovac u oči prijema SNV-a. Profesore Puhovski, na tom prijemu dobili smo informaciju, pojavit će se Zoran Milanović. Kako tumačite ovo što smo mogli čuti? Milorad Pupovac je pokušao zapravo frazama izbjeći odgovore na direktna pitanja, jer se on nalazi u zaista teškoj situaciji. On je doista svim srcem na jednoj strani, a svojom političkom pozicijom na drugoj. On će dalje ostati vjerno uz Plenković, o tom nema nikakvog spora, ali njegove simpatije su sigurno bliže ovoj poziciji na kojoj je Milanović, iako on s Milanović imao veoma loših trenutaka i veoma ružnih riječi su oni znali izmijeniti prije 10 godina. Međutim, sasvim sigurno njemu Milanović puno bliže, ali on zna da je njegova pozicija u ovom trenutku određena tako da je uz Plenkovića, možda bi Plenkoviću čak sada odgovaralo da se riješi Pupovca, ali to bi značilo ono o čem smo malo prije razgovarali, da Plenković odustaje od sebe kao političara centra koji dokazuje kako je HDZ sposoban da okuplja na raznim stranama i to se vjerojatno neće dogoditi. Sad su mi javili iz režije da ipak Milanović neće doći, nego da će ostaviti post na Facebooku, tako da, eto, ništa od toga. Bi možda bilo bolje da se pojavi ili dok ne postane formalno predsjednik nakon inauguracije? Možda je to, ali Milanović ne voli takve stvari. On nije odlazio na takve domjenke, niti kada je bio u jakoj poziciji, tj. Kad je bio premijer. Odnosno, jedan put, ako me sjeća, ne varao dolazio. On nije napravo za te stvari, recimo tako, podoban. On više voli ovo oštro formuliranje. U ovim svečanim prilikama se morate sustegnuti od oštrih riječi. Tako da, ja mislim, to njemu odgovara. S druge strane, pametno je da on se sad malo povuče. On mora sad odlučiti koji su njegovi suradnici. On mora odlučiti hoće li drugče postaviti inauguraciju. On mora odlučiti šta će reći sa zadnjim riječima zakletve ili ti prisege, tako mi Bog pomogao, hoće li to promrmljati ili što će već napraviti. To su sve stvari koje on ima pred sobom, u kojima mora na neki način odlučivati. On je čovjek koji brzo odlučuje, što je prednost i nedostatak, češće prednost nego nedostatak. Ali sad mu ne bi bilo loše da malo predahne, ipak su to i napori bili. I da onda vidi što će dalje. On neće kao Kolinda Grabar-Kitarović na 15 dana ili ne znam koliko odmora, jer je njoj to odista trebalo, to se jučer vidjelo. Međutim, njemu treba nekog odmora, nekog odmaka. I s druge strane, on treba, ako još može, dok je formalno član, pokušati malo zaustaviti ovo što je već počelo se događati sa Bernardićem koji prosipa ono što su dobili na ovim izborima. Jer ovo su zvjezdani trenuci SDP-a, hoćeš, nećeš, šta god ko mislio. I kako kaže stara poslovica, ništa ne uspijeva kao uspjeh, to je Bernardić u više navrata iskusio, ne svojom zaslugom. Treba ga na neki način spriječiti da to upropasti prije nego što je počelo pokazivati učinke. I za sam kraj, još malo odnosu Andreja Plenkovića i Zorana Milanovića. Dakle, on kao predsjednik može Plenkoviću čak i malo zagorčati život ukoliko on poželi ranije ići sa tim parlamentarnim izborima. On može, ako hoće, pustiti informaciju o tom razlogu famoznom odlaska Dragana Lozančića. Iako je Milanović najavljivo da će biti korektan partner, možemo li očekivati nekakve udarce ispod pojasa, odnosno zagorčavanje života Andreju Plenkoviću? Uvjeren sam da sad odmah ne. On će zaista na početku pokušati biti maksimalno korektan partner, kao što je bio korektan u ovom svom prvom govoru nakon izbora, koji je bio doista izrazito pristojen. I na koncu je bio toliko pristojan da je pustio Bernardića da toliko govori, što isto nekadašnji Milanović ne bi činio. Dakle, ja sam vjeren da će on biti sada u prvim mjesecima, recimo to tako, pristojan. Počet će sporovi oko sasvim konkretnih pitanja. Imena veleposlanika, odnosno ambasadora, pitanja sigurnosnih službi, pitanja toga hoće li se pronaći neki papiri
na Pantovčaku, pa će ih se dati ili ih se neće dati. Pitanje o tomu ko će biti njegovi suradnici. On će imati barem jednog suradnika ili suradnicu koji izrazito ide na živce Plenkoviću. To se naprosto po logici stvari uvijek tako postavlja. I sad pitanje ko će to biti, kako daleko će taj sukob ići. I bit će jako važno, naravno, njegovo postavljanje u trenucima kada se bude birala vlada, odnosno kad se bude uređivala većina. Milanović ima u sebe povjerenje da pozne Ustav bolje nego svi ustavni pravnici i on sigurno neće zvati ustavne pravnike na konzultacije, što po sudu nije ni loše, jer od njih obično dobijete konfliktna mišljenja. Međutim, on će presjeći, on će odlučiti što treba po njegovom sudu učiniti. Neće pokazivati nikakve navijačke osobine, u to sam uvjeren, prema SDP-u. Jer ponavljam opet, SDP nije njemu toliko srcu blizak kao što ni Plenkoviću nije, kao što je recimo Kolindi bio. Pitanje za kraj, bi vas iznenadilo kada bi se Lozančić pojavio kao savjetnik? Ne bi mi znao, to je jedno od tih mogućih imena, jer on je na koncu stadi kod Plenkovića bio savjetnik, on ne bi toliko živcirao. Nije da ga Plenković ne voli. Tako je, nego više Kolindu, ali to samo u kontekstu u kojem bi te neke stvari izašle van, od kojih mnogi očekuju da će nešto značajno pokazati, ali vjerojatno više će biti riječ o tračevima nego o bitnim političkim pitanjima. Drugo važno pitanje jest, da kažem samo jednu rečenicu, u kojem će se morati dogovoriti Plenković i Milanović. I to je problem čitave Europske unije. Što je sa osnovnom strategijom? Ako je A, situacija takva da su SAD naš glavni saveznik. Ako je B tako da je Trump sebe proglasio neprijateljem Europske unije, koji će stito Johnstonu na izlasku iz Europske unije, kako će C Hrvatska pronaći svoju poziciju? Tu je problem za Milanovića puno manje, on je puno manje preko atlantski orijentiran od ovih iz HDZ-a, pogotovo puno manje od Kolinde, ali tu će se morati neke stvari učiniti i tu bi moglo uz malo sreće među njima doći do neke produktivne, pa makar i ne baš prijateljske, ali produktivne relacije koja bi nešto učinila za pozicioniranje Hrvatske. Kaže Kolinda Grabar-Kitarović, ostaću u Hrvatskoj, vjerujete joj? Ona hoće doktorirati, to isto tako vjerujem, valjda kao i sve drugo. To da je nekom doktorat rezervna funkcija se meni kao starom profesoru čini žalosnim, ali je moguće. Međutim, ona je to rekla i zato da bi pozorila HDZ-ovce i HDZ-ovke da još nije sišle s pozorom. Da se ne opuste. Hvala vam lijepa na gostovanju. Molim lijepo.